Eto, dobar dan svima. Ja sam Nikola Biliško, kao što je rekla voditeljica, i danas ćemo pričati o poricanju znanstvenih činjenica, to jest ko zna sve, ako gotovo ništa. Obično znanstvenici, snaga znanosti je u tome što mi znamo. Mi možemo reći da znamo, da ne znamo, i da možemo reći da koliko toga znamo i u kom području se zapravo nalazi to što mi ne znamo i gdje moramo postaviti nova pitanja, ali i to su one nepoznanosti koje su dio znanosti kao takve i nisu njena slabost, nego upravo njena snaga. Pa evo da krenemo. Dakle, ovo je neka struktura znanosti koju danas uče učenici u prvim razredima srednjih škola. Dakle, znanstvenik prvo postavi neko svoje istraživačko pitanje, nešto što ga zanima, i onda napravi neko istraživanje, dakle ono pretražuje literaturu ili se raspituje kod ostalih znanstvenika šta je do sada napravljeno, ode na neku konferenciju, posluša i tako dalje. I onda iz svega toga konstruira neku ulaznu hipotezu koju onda testira nekim eksperimentom, i sad nakon što analizira rezultate tog eksperimenta, izvlači zaključke koje mogu reći da je hipoteza kojom je on ušao u taj eksperiment da je ispravna, drugi općeniti odgovor na koji znanstvenik može dobiti je da hipoteza ne drži vodu i nije u skladu sa rezultatima eksperimenta kojeg je znanstvenik proveo. Ako je hipoteza ok, onda je to lako. Onda napiše jedan znanstveni članak i to objavi kao znanstveni rad. I to se onda zajedno sa ostalim radovima sakuplja i pretvara na kraju svega u jednu koherentnu znanstvenu teoriju. Uklapa se dakle u neke znanstvene konstrukte. Ako hipoteza nije dobra, onda se zapravo znanstvenik pita šta u toj hipotezi nije dobro, šta bi tu trebalo promijeniti, konstruira novu hipotezu, ulazi u novi krug eksperimenta i analize zaključaka i tako može se dogoditi da se to istraživanje da prođe više različitih krugova, i dok na kraju ne dobije ono što zapravo slaganje eksperimentalnih podataka sa ulaznom hipotezom. To je znanost. Dakle, to imamo jedan krug i to je zapravo ta najopćenitija šema znanstvene metode kako znanost uopće funkcionira. To možemo zapravo ovom malom karikaturom ilustrirati. Dakle, ovdje su činjenice i onda znanstvenik barata sa činjenicama i onda na temelju tih činjenica izvlači nekakve zaključke. Pseudoznanost je nešto drugo. Svi se čuli za pseudoznanost, svi se čuli za poricanje znanosti, za mitove, za teorije zavjera i tako dalje. I evo, ja mislim da nisam jedini znanstvenik. Mnogi znanstvenici dobivaju ovakve mailove, barem povremeno, iz kojih se mogu iščitati razne konstrukcije koje nisu u skladu sa znanošću. Dakle, ovdje imamo da je te neke njemačke eksperte koje se spominju, ne spominju se nikad koji instrumentom, kojim instrumentom i tako dalje, opisuje neke senzacionalne stvari koje i izbroče neke zaključke, onda odjednom se tu pojavlja neka div star 30 tisuća godina. I
ne znam se kako, ali to je zapravo ono, ilustrira zapravo ono što je zapravo nekakva pseudoznanost. Mi, ako idemo načinu razmišljanja koji je pseudoznanstveni, mi možemo zamisliti da na Marsu postoje vanzemaljci koji su vrlo inteligentni i imaju civilizaciju i tako dalje. Nama se može dopadati ta ova hipoteza koju naravno pseudoznanstvenici zovu teorijom. I onda ćemo nalaziti najrazličitije moguće načine da potvrdimo to što smo se mi zapravo zamislili. Pa evo, mislim, igra svjetlosti i sjene će nedvojbeno će biti nedvojbeni dokaz da postoje visoko civilizirani masijanci koji grade ovako jedne neke velike skulpture u obliku ljudskih glava i tako dalje. Vidjet ćemo čak i piramide na Marsu, vidjet ćemo irigacijske kanale i slično. Ali pseudoznanstvenik se neće pitati je li ovo nekakva igra svjetlosti i sjene, nego će reći ne, to je ono što ja tražim, to je ono što potvrđuje moju teoriju. Znanstvenik će u ovome tražiti zapravo nešto drugo. Gledat će iz dnevnog kretanja sunca kako se mijenjaju te sjene i on će iskonstruirati zapravo oblik te sjene koji na kraju uopće ne liči na ljudsku glavu. Drugo su ove teorije koje su se pojavile o ravnoj zemlji. Svi ste čuli za to. To je onako meni kao jednom bivšem astronomu i znanstveniku općenito nevjerojatno da su se opet pojavile teorije o ravnoj zemlji, ali eto, pojavile su se i vrlo su raširene i jake i tako dalje. Onda imamo antivakserski pokret, imamo danas i antimaskerski i hodove za slobodu, hodove za sve i svašta, što je uglavnom protivljenje znanstvenim činjenicama. Onda imamo svakakve svemirce, pa se Malin Gredović opravdava zašto je bio pijan, jer mislim vidio je da mu policija oduzela vozačku jer je na Velebitu vidio izvanzemaljce, nedvojbeno, sigurno je vidio izvanzemaljce. I uglavnom ono kako možemo ilustrirati pseudoznanost ili neznanstvenu metodu. Dakle, ovdje je zaključak. Ja sam zaključio da je to tako i nikako drukčije. I sad, ajde, nađi mi činjenice koje će to potvrditi, pa ćemo to lijepo složiti u jednu knjigu i objaviti ljudima kao konačne istine. Postoji knjiga koja je izašla kod nas prije više od 20 godina, koja se zove Pogrešili ste, gospodo znanstvenici. To su zapravo, naslov zapravo govori više od samog teksta. Evo, i sad ono kako zapravo u zadnje vrijeme znanost se bavi između ostalog i načinom na koji nastaju mehanizmima nastajanja i propagacije tih raznih mitova, teorija zavjere i slično. I onda i zapravo sve to možemo podijeliti na nekoliko različitih mehanizama. Prvi je fake kao lažni eksperti. Dakle, imamo nekoga koji je ekspert u jednom području, ali se pravi da je stručnjak za nešto drugo. Ja, recimo kao kemičar, nisam stručnjak za varenje, na primjer. Ali ali ima ljudi koji će reći, gledajte, ja sam kemičar, maknite se vi ovaj majstor i ja ću vam pokazati kako se vari. I onda će vam brod se potopiti. Razne logičke greške.
Nemoguća očekivanja. Nemoguća očekivanja su, dakle, kad tražimo od znanosti da, ovaj, da nam da rezultat kakav je zapravo nemoguć. Dakle, da je, na primjer, da je cjepivo 100% sigurno. 100% sigurna medicinska metoda ne postoji. Kao što u ostalom 100% sigurni nisu niti automobili, nisu 100% sigurni niti avioni, nije 100% sigurno ovaj, kad kupimo nešto na tržnici da se nećemo otrovati i tako dalje. Pobiranje trešenja, dakle to je ono kad nađemo nešto što se nama sviđa, ovaj, uzmemo samo taj podatak i na temelju njega zaključujemo zapravo, izgradimo cijelu sliku o cjelini. I na kraju su teorije zavjera, koje su ovaj, koje zapravo nalaze uvijek da se u pozadini neke znanstvene teorije ili nečega nalaze nešto nevidljivo, neka čudna nevidljiva ruka koja upravlja svima i zapravo utječe na naše živote, i znanstvenici su korumpirani, znanstvenici ovaj, izmišljaju zato što rade za nečiji interes. I dakle, onda možemo ovaj, sve to ovaj, još razgrađivati na razne niže kategorije. I ovaj, u nastavku predavanja ću ja malo ovaj, koristiti ove ikonice kako bi zapravo ovaj, na primjere stavljao u te neke ladice koje će nam onda pomagati da uopće razumijemo kako je zapravo ta neka teorija nastala i kako je se širi. Ovaj, ono što o klimatskim promjenama znamo, predlažno ćemo pričati danas o klimatskim promjenama, i klimatske promjene su nešto što je jako pogođeno i ovim raznoraznim protuznanstvenim nastojanjima, dakle poricanje znanosti, ovaj, raznoraznim teorijama zavjere i slično. Pa ovaj, jako često se govori o tome da uopće ne postoji neko slaganje među znanstvenicima da klimatske promjene postoje. Pa ovaj, ozbiljna znanstvena istraživanja pokazuju zapravo da 97% znanstvenika, osobito onih koji se bave upravo klimatologijom, se zapravo slaže s time da ovo što opažamo da jesu klimatske promjene, i ne samo to, nego da su uzrokovane pretežno ljudskim djelovanjem. Dakle, ove aktualne klimatske promjene su antropogene, pretežno. Sad možemo zapravo se pitati kakva je zapravo pokrivenost klimatskih promjena u medijima, u javnosti, znanosti itd. I onda možemo vidjeti da 66% medija u Americi ovaj, zapravo podržava ovaj stav da su klimatske promjene antropogenog porijekla. 45% javnosti misli da su antropogene, ali još uvijek većina javnosti, to govorimo o Americi, o Sjedinjenim Američkim Državama, dakle misle da ne postoji konsenzus i da znanstvenici nisu baš toliko sigurni u to da klimatske promjene stvarno postoje. Ali znanost je vrlo, vrlo jasna po tom pitanju. Dobro, sad tu možemo pogledati po zemljama i tako dalje, pa onda možemo razmišljati i o tome zašto u nekoj zemlji ovaj, prevladavaju poricitelji klimatskih promjena, ovaj, zašto, ovaj, ili, o, ili, ili ova druga strana koja to možemo sad analizirati, ali
Evo, ovdje je samo zapravo jedna ilustracija da postoje takva istraživanja i to vrlo ozbiljna, detaljna i ono, ako vas zanima, pozivam vas da malo pogledate i takve literaturne izvore. Uglavnom, danas sa sigurnošću možemo reći da postoji znanstveni konsenzus o klimatskim promjenama i da je korektan, sa logične strane korektan, i on zadovoljava tri nužna kriterija konsenzusa koji se temelji na znanju. Dakle, konzistentnost dokaza. Mi smo na temelju, kad pogledamo IPCC-eve izvještaje, koji je sada izašao, ima preko 4000 stranica, govori o klimatskim promjenama, znači fizikalnoj osnovi, i iza toga stoje tisuće i tisuće znanstvenika, a iza svega što je tamo napisano sastavljeno, stoje također i deseci tisuća recenzenata iz cijelog svijeta. Dakle, onaj zaključak da su klimatske promjene, aktualne klimatske promjene, da su uglavnom antropogenog porijekla, to je vrlo čvrsto utemeljena znanstvena činjenica. Možemo reći da je to činjenica. Postoji mit, dakle, da nema znanstvenog konsenzusa i da mnogi znanstveni konsenzusi zapravo u prošlosti da su se pokazali krivima, pa zato ako je postoji ovaj konsenzus, onda će se možda pokazati da je on kriv, ali zapravo to je kriva reprezentacija, jer danas vezano uz klimatske promjene ima stvarno užasno puno vrlo jasnih, ne samo mjerenja, nego i opažanja, praćenja trendova, modeliranja i zapravo sve govori o tome da je antropogeni utjecaj najjači. I sad, pojavljuju se i razno razna nastojanja sa druge strane. Dakle, pojavljuje se peticija sa 31.000 ovih potpisa razno raznih znanstvenika, i onda se ta vijest napumpa tako da se kaže 31.000 cijenjenih znanstvenika su potpisali peticiju protiv konsenzusa o klimatskim promjenama. Kad to analiziramo, onda vidimo da je to zapravo samo 0,3% ukupnog broja znanstvenika u SAD-u. Preko 99% od tih 31.000 potpisnika uopće nemaju nikakve veze sa klimatskim znanostima. Dakle, ne samo da nisu klimatolozi ili geofizičari, nego zapravo nisu niti iz prirodnih znanosti ili iz onog dijela društvenih znanosti koje se bave posljedicama klimatskih promjena na ljudsko društvo. I sad, da bi uopće nastavili o klimatskim promjenama, mi moramo zapravo prvo razumjeti šta je klima. Klima i vrijeme, to nije isto, to svi znamo, ali klima je neko prosjek vremenskih prilika u tokom dužeg vremenskog razdoblja na nekom području. I onda ona se izražava kao pomoću srednjaka, ekstrema, varijabilnosti u dužem razdoblju, i klimatske veličine su prizemna temperatura zraka, oborina, vjetar i tako dalje i tako dalje. U širem smislu je klima s jedne strane klimatskog sustava. I taj klimatski sustav se sastoji od niza komponenta koje međusobno djeluju. One su u međusobnoj interakciji i to sve čini taj sustav vrlo složenim. A komponente klimatskog sustava su atmosfera, dakle zrak, hidrosfera, more, rijeke i tako dalje, kriosfera, to je led, i tlo. I oni svi međusobno djeluju, tako smo već rekli,
A globalno, i sad postoji ona neka globalna klima koja je zapravo određena jednostavno time koliko sunčeve topline sunčevog zračenja upada na Zemlju i koliko se izračuje nazad u svemir. Lokalna klima je kompliciranija i ona je zapravo određena ne samo ovom insolacijom i refleksijom topline, nego i zemljopisnom širinom, reljefom, prisutnošću mora, jezera i tako dalje, cirkulacijom i tako dalje, i vegetacijom i slično. I sad klimatske promjene, pošto je klima zapravo neka statistička veličina, ono su klimatske promjene također jedna statistička pojava u kojoj se zapravo ta statistička raspodjela tih vremenskih prilika mijenja. Dakle, to su statistički značajne promjene srednjeg stanja ili varijabilnosti klimatskih veličina koje traju desetljećima ili duže. Na ovoj slici lijepo vidimo da imamo nekakvu normalnu klimu koja ima ovako relativno usku geostovu raspodjelu i ono se i sad se promijeni, dakle, srednja vrijednost. Dakle, ide prema višim vrijednostima temperatura i zapravo se cijela ta Gaussova krivulja raširi, jer klimatske promjene dok se događaju, one još nisu došle u neko ravnotežno stanje, tako da je to neki dinamički proces koji onda uzrokuje i puno ovih ekstremnih vremenskih prilika. Dakle, puno više ovih rekordno vrućih dana, više uragana, ciklona i slično. Ovdje je sada ono što je zapravo, ako razumijete ovu sliku, onda razumijete djelovanje stakleničkih plinova. Dakle, staklenički plinovi su oni plinovi u zemljenoj atmosferi koji imaju sposobnost upijanja topline ili stručno rečeno infracrvenog zračenja. To su prevladavajuće vodena para, to je ovo plavo. Vodena para upija jako puno toplinskog zračenja. Drugi element ovoga atmosferskog sustava je koji jako upija toplinu, je ugljikov dioksid. A onda imamo još ove druge plinove koji imaju i mogu imati i veću sposobnost upijanja topline, ali ih ima manje, kao što su metan i tako dalje. Ali glavni, dakle, onaj uzročnik ovih klimatskih promjena, plin koji djeluje kao neki termostat na Zemlji, je ugljikov dioksid. Vodene pare uvijek ima puno i njena varijacija zapravo na ukupnu količinu zapravo ne utječe toliko koliko utječe razina ugljikovog dioksida. I sad ovo je ovako jedan mehanizam. Dakle, prvo upada sunčeva svjetlost na Zemlju. Sa sunca dobivamo energiju, dakle to je sunčeva svjetlost i ona zagrijava naše tlo. Tlo upija tu sunčevu svjetlost i zagrijava se i onda to tlo, kako se zagrijava, onda ono i isijava to toplinsko zračenje. Sad kad ne bi bilo stakleničkih plinova u atmosferi, onda bi sva ova toplina otišla nazad u svemir. I to bi bila vrlo jednostavna ravnoteža zračenja, ali pošto ima stakleničkih plinova u atmosferi, onda se dio zadržava. To je ko ono, kako kažu, ko neka dekica s kojom smo se lijepo ogrnuli i čuvamo se da nam bude toplo. Učinak staklenika zapravo sam po sebi nije zao, kako bi se reklo. Da nema učinka staklenika,
uvjeti na zemlji bi bili, bi bili jako nepogodni za, za razvoj života. Prosječna temperatura zemlje, da nema stakleničkih plinova u, u našoj atmosferi, bila bi minus 18 stupnjeva Celzijusa. Što, što u praksi znači da bi sva voda bila, bila smrznuta, što zapravo sa kemijske strane je, bi potpuno onemogućilo nas, kemijske reakcije koje bi mogle dovesti do, do života. Sa normalnom razinom stakleničkih plinova u atmosferi, temperatura, prosječna globalna temperatura Zemlje, govorimo o onom normalnom stanju, je plus 12 stupnjeva Celzijusa. Što dakle znači da je voda, voda tekuća i kemijske reakcije u vodi su moguće i na kraju dovode i do nastanka života i do održavanja života i zato mi danas možemo živjeti ovdje. Ono, ono što je loše i ono što smo mi uzrokovali našim djelovanjem je, je ono što zovemo dodatni efekt staklenika. Dakle, to je, to je dodatak stakleničkih plinova koji su uzrokovali da ona naša dekica postane deblja. I sad, ako vam, ako je, ako je neko proljeće, nije vam potrebno da, da uzmete neku jako debelu deku. Ako uzmete debelu deku, bit će vam, bit će vam vruće. Bez veze ćete se znojiti i možda ćete se i na kraju i razboliti. Tako i ovdje. Sada, sad imamo deblju deku nego, nego što nam je potrebno. Dobro, ovdje, ovdje nije potrebno da, zapravo da ulazimo u neke detalje, ali ovo je iz jednog novog rada koji, koji zapravo pokazuje da, da ona toplina koja, koja je pohranjena u atmosferi čini zapravo samo 1% ukupne topline. U oceanu se ocean skladišti oko čak 90% topline koja se stvara zapravo zagrijavanjem od strane sunčevog zračenja. E sad, kad gledamo kretanje klimatskih promjena tokom, tokom zemljine povijesti, klimatske promjene su se zapravo od uvijek događale. Klima nije nešto što je uvijek isto. Klima se mijenja i tu nema nikakvog spora. Sporno je samo to što, što klimatske promjene do sada su bile uzrokovane nekakvim, nekakvim prirodnim ciklusima kao što, što je promjene u sunčevoj aktivnosti, promjene u orbiti Zemlje, promjene u raznim, raznim aktivnostima vulkana i tako dalje i tako dalje. Što se da lijepo modelirati iz poznatih prirodnih procesa i kad, kad to izmodeliramo i, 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 ovaj, i prikažemo na ovom grafu zajedno sa ovim opažanjima, ta modeliranja se lijepo poklapaju sa, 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 sa time. Ono što je sporno je zapravo ovo što se dogodilo u zadnjih 150 godina, naročito u zadnjih 70 godina. U zadnjih 70 godina mi opažamo vrlo nagli porast temperature. To je porast temperature čija je brzina bez presedana u, u zemljinoj geološkoj prošlosti. Ono što je bitno za nas kao biološku vrstu, kao i za druge biološke vrste, je to da, da, da je to prevelika brzina da bi se mi mogli zapravo prilagoditi tako brzoj promjeni. Evo kad sam samo razumijeno, dakle imamo od početka industrijske revolucije, mi opažamo zapravo prvo polagani porast temperature, a onda vrlo brzi nakon 1950. godine. I sad ovo je ovako još malo malo više detalja.
I ono što zapravo postoji kao mit i što ćete vrlo često čuti je da klimatske promjene su se događale kroz cijelu geološku povijest. Uzroci su bili prirodni. Dakle, i ove klimatske promjene su prirodne. E, to je ono što zovemo skok na zaključak. To je logička pogreška u kojoj zapravo bez dovoljno premisa, iz jedne ili dvije premise, mi skočimo na zaključak i kažemo kao, e, vidite, to je tako. A ne mora biti tako. Ovdje vidimo, dakle, kad modeliramo ove aktualne klimatske promjene, ovo što je označeno zelenim, to su samo prirodni procesi. Kad uzmemo u obzir prirodne procese, onda zapravo ne dobijemo slaganje sa ovim što opažamo. Ali kad uključimo tu i ljudske faktore, onda dobijemo odlično slaganje. Dakle, prirodni plus ljudski utjecaji daju odlično slaganje sa ovim što mi danas opažamo kao porast temperature. Drugo, da nema nikakvog dokaza da su aktualne klimatske promjene uzrokovane ljudskim djelovanjem, a zapravo ih ima jako puno. Jedan od njih je, kad pogledate ugljikov dioksid i izotopni sastav ugljika u našoj atmosferi, pokazuje da zapravo ovaj suvišni ugljikov dioksid koji je nastao izgaranjem fosilnih goriva, danas čini jako veliki udio tog ugljikovog dioksida koji se nalazi u atmosferi. Onda postoji mit da aktualne klimatske promjene uzrokuju vulkani. Vulkani su veliki i oni kad eksplodiraju, onda se izbaci jako puno ovih plinova. To je opet skok na zaključak, jer zaboravili smo uzeti u obzir to da su antropogene emisije ugljikovog dioksida više od 100 puta veće od emisija svih vulkana svijeta. A vulkanska aktivnost je također danas uobičajena, nije ništa specijalno. Tu i tamo se dogodi neki vulkan, neka velika erupcija, kao što je bio Pinatubo, i njihov utjecaj je uglavnom rashlađujući. Zašto rashlađujući? Zato što vulkani svojim erupcijama u atmosferu emitiraju jako puno prašine, koja onda stvara sjenu nad zemljom i manje sunčeve svjetlosti upada na zemlju i malo se ohladi. Dalje čućemo često to i to da je ovo što mi sada opažamo, da je ono neko oporavljanje klimatskog sustava od malog ledenog doba. To zapravo također ne drži vodu, jer zapravo iz tog malog ledenog doba smo mi izašli još tokom 19. stoljeća, kad su se temperature vratile na neku normalnu vrijednost, ali nakon toga ovo što mi sad opažamo daleko nadmašuje temperature koje su se opažale tokom toga, a i varijabilnost tokom tog srednjovjekovnog toplinskog razdoblja i kad je bilo ono malo, takozvano malo ledeno doba, su manje nego ova varijacija koju opažamo sada. Onda imamo i ono, često čujemo danas malo rijeđe, ali kad je profesor Parr zapravo drmao ovom klimatskom porazitelskom scenom, on se često pozivao na Greenland, čije ime je zelena zemlja i tako dalje, koji je bio kao tokom tog srednjovjekovnog toplog perioda topao.
modeliranje pokazuje zapravo da on nije bio malo topliji, ali to su zapravo temperaturne razlike od 0,5 stupnjeva, 0,7 i tako dalje. I ne uzima u obzir to zapravo da tokom klimatskih promjena i tokom tih klimatskih varijacija se zapravo ne zagrijavaju ili ne hlade svi dijelovi svijeta jednako. Imate dijelova svijeta koji se jače rashlade ili jače zagriju i onih koji se manje. I sad imamo tu jedno ovako, kad gledamo o krivulju porasta temperature, vidimo da ona općenito raste. Ona ima neke varijacije na godišnjoj razini, sezonskoj razini koje mogu potrajati čak i po par godina ponekad, ali glavni trend je rastući. I sad mi se možemo uloviti tu jednog dijela između 1998. do 2000. neke godine kad imamo kao neki plato. Dakle, temperatura zapravo nije baš rasla. I sad proširila se ta senzacionalna vijest, ono, ura, prestale su klimatske promjene, više se ne zagrijavamo, to je ono što možemo nazvati zapravo pobiranjem trešnja. Dakle, ulovili smo se ovog dijela i to je ta epizoda koja je trajala od 1998. godine do 2005-2006. Kad smo opažali stvarno, onako kad povučemo jednu ravnu crtu kroz taj period, onda dobijemo zapravo i malo ohlađenje. Ali to je zapravo samo taj jedan mali dio te ukupne krivulje koja kad je uzmemo kao cjelinu, to je onaj rastuća. I nakon tog perioda imamo i daljnji rast koji ne prestaje. I dalje mi često čujemo zapravo da klimatske promjene su prestale, jer vidite što se dogodilo 1998. godine, to je kao prestalo, ali ti ljudi onda ne uzimaju u obzir ništa što je oko ovog malog prozorčića. Tipično pobiranje trešnje. Logička greška. Dalje, ono što je sad ovako aktualno, pandemija COVID-a je usporila klimatske promjene, pa baš i nije. Tokom COVID-a smo zabilježili pad ovih dnevnih emisija ugljikovog dioksida, naravno zato što je sve stalo, pa nismo puno vozili aute, niti nismo se letali avionima, tvornice su se prestale raditi i tako dalje, ove dnevne emisije ugljikovog dioksida su pale. Ali kad uzmemo ono što se dogodilo poslije, povratak na staro, pa čak smo i nadoknadili sve ono što smo izgubili tokom uvjetno rečeno izgubili tokom COVID-a. I to je opet ono pobiranje trešnje. Opet postoji, dakle, ono kao, pa mi smo ljudi, ono, mi smo prilagodljivi, šta god se dogodi, mi ćemo se prilagoditi, baš nas briga za klimatske promjene, bit će nam malo toplije i tako dalje, živjet ćemo dalje. Pa znanstvena istraživanja dosta nova pokazuju da i nismo baš toliko robustni, nego da zapravo čovjek tokom cijele svoje povijesti je živio u nekom uskom okviru okolišnih uvjeta. I onda su tu, navedeni razni ti okolišni parametri koji pokazuju zapravo
prihvatljivost okoliša za ljudski život i tako dalje. I pokazuje se zapravo da ljudi jako ovise zapravo o tim mikro fluktuacijama u okolišnim uvjetima. Dobro, ovo su neke predikcije, kretanja stanovništva i i slično idemo zapravo na zadnji dio predavanja, koliko znanstvenika smatra da su ljudski faktori dominantni u aktualnim klimatskim promjenama, pa zapravo 97% znanstvenika. I onda sad kad to malo analiziramo i kad gledamo cijelu javnost, onda zapravo tu vidimo da ako ovaj graf je dosta zgodan, jer pokazuje zapravo podršku društva ovim slobodnom tržištu, dakle neoliberalizmu protivljenje tim neoliberalnoj logici. I onda vidimo zapravo da u tim društvima koja su manje sklona neoliberalizmu, zapravo percepcija klimatskih promjena je značajno viša nego u društvima koja su sklonija neoliberalizmu. I to je onako jedno zgodno opažanje koje zapravo i nije toliko neočekivano, jer svo poricanje klimatskih promjena je zapravo korporativno diktirano. Što vidimo zapravo ovdje, kad pogledamo klimatske znanstvenike koji poriču klimatske promjene, kad analiziramo njihove radove, onda vidimo da je dosta zanimljiv izbor njihovog financiranja i uvijek zapravo u većini slučajeva financiranje takvih znanstvenika dolazi od strane velikih kompanija kojima je u interesu održavanje ovoga statusa quo, dakle ono business as usual, potrošnja fosilnih goriva as usual i tako dalje. I sad šta može običan čovjek? Na raspolaganju nam je dakle jako puno ovih znanstvenih informacija koje su sažete u ovakvim velikim izvještajima, dakle ovaj IPCC-ev izvještaj čiju naslovnicu ovdje donosim, je izašao na 4000 stranica, ali postoji i sažetak za donositelje odluka na 40 stranica, što svako može pročitati. Onda postoji za ovu našu regiju, dakle za izvještaj za Mediteran, koji pokazuje da je Mediteran u lošem stanju. Ali naravno od običnih ljudi se ne može očekivati sad da će čitati izvorne znanstvene radove i tako dalje, ali zato su nam na raspolaganju i popularno znanstvene knjige. Tu sam naveo dosta ovako nekih koje bi preporučio svakome za čitanje. Mlađoj generaciji, recimo srednjoškolcima, definitivno How to Change Everything, koji je kao jedan vodič kako organizirati klimatske strajkove i tako dalje. Kod tu Metcalfe efekt je odličan vodič kroz ove razne mitove i teorije zavjera. Greta Thunberg ne treba posebno predstavljati. Fosilni kapital je jedno malo ovako dijelo koje nije toliko popularno znanstveno, nego je nam onako već se malo približava pravoj znanosti. Ima još dosta toga. Što se tiče ovih teorija zavjera i tako dalje, kod nas je prevedeno i ovaj priručnik o teorijama zavjere, onda smo
odlučili prevesti također i ovaj komunikacijski priručnik o cijepljenju protiv COVID-a, zato što nam je išlo na živce ovaj, kako je slaba komunikacija od strane vlade i stožera ovaj, i imali smo dojam da je to izbor jedan od razloga zašto se ljudi odbijaju cijepiti, to je jedan od razloga, ne sadrži to sve. Ali sad su u pripremi i prijevodi ovih nekih igara, kao što je Cranky Uncle, znači ovaj, to je igra koja se baš bavi različitim mitovima i teorijama zavjere. Klimatski kolaž, odlična igra koja zapravo vas educira o klimatskoj znanosti i koja se temelji upravo na ovim izvještajima IPCC-a. To je uvedeno sad u Hrvatsku i igra se po školama, po ministarstvima, po razno raznim mjestima. Dakle, to je ovako jedna vrlo fleksibilna igra koja se može primijeniti na razno razne javnosti. I sad ono što postoji kao mit, a to je zadnji mit koji ću navesti sada, ovaj, u javnu raspravu o klimatskim promjenama trebaju biti uključene obje strane, dakle i znanstvenici, ali i oni oponenti. To je krivi pristup. Krivi pristup zato što ovaj, to je isto kao da ono, ovaj, govorite o obliku zemlje i onda pozovete ovaj, nekog astrofizičara ili geologa i pozovete ovog flat earthera koji će govoriti kao nemate pojma vi znanstvenici, ono, ovaj, ja mislim da je zemlja ravna i nikome ne može uvjeriti da nije ravna. Ovaj, to je slično kao i kod klimatskih promjena i ovdje je snimena jedna jako zgodna epizoda ovoga talk show jednog američkog u kojem je evo sad ću vam pustiti pa će vam biti jasno. Ne znam da li se čuje, ja se nadam da se čuje. Nažalost, ne čuje se. Dakle, ne čuje se. Dakle, ovaj voditelj je u svojoj emisiji pozvao jednog znanstvenika i jednog policitelja klimatskih promjena i, ovaj, i rekao kao, evo, a sad ćemo to napraviti da bude prava ravnoteža onako kako je prema ovome ovom znanstvenom konsenzusu. I sad dolaze u studio znanstvenici u bijelim kutama. I, ovaj, i stvara se onaj pravi omjer 97 u odnosu na 3. I sad se tu znanstvenici mašu po svojim papirima i tako dalje, policitelji klimatskih promjena potpuno zapravo gube u toj masi znanstvenih informacija. Da, dakle, ovo pozivanje dakle, različitih takozvanih stručnjaka koji će biti druga strana koja bi trebala kao uravnotežiti tu raspravu o klimatskim promjenama, to je krivi pristup i to vam je slično kao da ovaj, zapravo njima zapravo ne treba davati takav prostor, jer to je stvaranje onog lažnog balansa koji zapravo dovodi do mislenog zagađenja javnog prostora. To je zapravo slično dovodimo u pitanje Pitagorin teorem dovođenjem nekog matematičkog totalnog neznalice koji će reći ne, nije tako. Ovaj, i dakle, eto, to je to. Ovaj, ono što je bitno kod klimatskih promjena je da danas se zna jako puno o njima. Znanstvenici su to rekli na tisućama i tisućama stranica
svojih znanstvenih radova koje su sažete u, u ovim izvještajima IPCC-a. Imamo ogromno more informacije o, o tome i o tome se govori već jako dugo. Ono što je danas bitno je da se ovo, ove spoznaje, da se, da se pretoče u, u pravu klimatsku akciju. I svaki dan odgađanja te klimatske akcije dovodi do toga da, da će ta potrebna klimatska akcija morati biti sve radikalnija i, i radikalnija. Danas smo zapravo već potrošili jako puno, nalazimo se u točki kad, kad smo potrošili jako puno vremena i kad, i kad se, se kaže da, da, da nam je ostalo jako malo vremena ako, ako želimo klimatske promjene zadržati na onoj pravoj razini, dakle da ih obuzdamo. Više ih ne možemo zaustaviti, ali možemo ih obuzdati. I ono što mi kao znanstvenici govorimo u našim političarima, ono, dajte konačno ono, učinite nešto i, ovaj, i, i nadamo se da će, da će ovaj, ova klimatska konferencija koja će se u 11. mjesecu odvijati u, u Glasgowu, da će konačno dovesti do nekih odluka koje će nas malo, koje će nas konačno vratiti na neki put održivosti. Eto, toliko od mene. I sad se nadam da će biti pitanja. Hvala ti Nikola na izvrsnom predavanju. Dakle, kao što sam rekla na početku, možete sad slobodno postavljati pitanja. Pitanja postavljate ili u, u chat ili tako da dignete ruku i onda dobijete riječ. Anne-Marie. Evo ga, hvala na predavanju. Ja moram reći da je ovo zapravo meni jako bilo zanimljivo predavanje, jer negdje prije 7-8 godina u sklopu Festivala znanosti prvi put se otvorila tema da se, da je Zemlja prolazila kroz više geoloških razdoblja u kojem je bilo toplih i hladnih razdoblja. I zapravo tada se prvi put spomenulo kao da možda ovo što se sad dešava nisu klimatske promjene. I mene je to tada, ja sam tada studirala PMF, znanost i okolišu, što znači da sam učila i geologiju i biologiju, mene je to malo šokiralo. I zapravo fascinantna mi je činjenica da je, znači to što se desilo prije 7-8 godina, da je prošlo toliko period da je ovo prvo predavanje koje je pobilo te činjenice što se tada pričalo na Festivalu znanosti. I mene sad zanima zašto je trebalo toliko vremena proći, a mislim da kao biolog po struci sam imala priliku dobiti nekad linkove na nekakva ovakva predavanja, a nije ih bilo. I koliko sada mislite da bi se trebalo informirati javnost ili da se ima pristup javnosti gdje se, kao što se spomenulo po početku, ne znaju svi ljudi da je bilo geoloških razdoblja toplih hladnih. Krajnji slučaj, ja sam to isto saznala dok sam studirala na fakultetu i ne mora biti ni usporedba varioca i visokoobrazovane osobe, ljudi koji su završili druge fakultete, nisu imali možda priliku saznati da je Zemlja prolazila kroz takva razdoblja i da zapravo ovo što se sada dešava je istina jedno možda od toplih ili hladnih, ali da čovjek to obrzava i koliko smo mi spremni prilagoditi se na takve promjene. Pa me sada zanima koliko ste vi usporedbi možda prije 7-8 godina imali pristup da sada više pričate o ovome što se sada dešava i da upravo ovakvu prezentaciju održite i da kažete da, bilo je promjena, ali evo, to ja kažem, evo, upravo se na Festivalu znanosti pričalo prije 7-8 godina i trebalo je proći evo ovoliko perioda da ja dobijem prezentaciju koja bi pobila ono što se pričalo prije 7-8 godina. Da. Pa evo, mislim, ja zapravo jako često čujem tu taj prigovor o ovim klimatskim promjenama, kao ono, klima nikad nije bila stabilna. Klima se mijenjala, pa onda, ali ono što je bitno su zapravo te vremenske skale. Klimatske promjene su se do danas događale na puno dužim vremenskim skalama. I životinje biljke su se
stigle zapravo prilagoditi tim klimatskim promjenama koje su se događale. Ovo što se sad događa je puno brže. To je mi smo u 200 godina od početka industrijske revolucije do danas zagrijali naš planet za 1 stupen Celsius u odnosu na to predindustrijsko doba, možda i malo više. Ali ono što također bilježimo zajedno sa ovim klimatskim promjenama je i velik gubitak bioraznolikosti. Prošle godine je WWF objavio svoj izvještaj u kojem se pokazuje da je preko 65% jedinki manje nego što ih je bilo 1970 i neke godine. To je, dakle ono, to je ogroman gubitak živih organizama oni se ne stignu, mislim, niti mi se ne stignemo prilagoditi. I to je ono o čemu treba govoriti. A što se tiče zapravo pristupa, pa evo, mislim, mene zapravo jako dugo su me koptale te klimatske promjene, ali ono, u jednom trenutku sam onako odlučio izaći iz ormara, recimo to tako. Jer mi je dosadilo to slušati kako nema komunikacije između znanstvenika i političara, kako nema komunikacije između znanstvenika i novinara. Pa dobro, pa ima dio krivnje je i u nama znanstvenicima koji nešto znamo, ne znamo puno, ali znamo nešto. Ali mi smo ti koji u stvari moramo izaći u javnost i prezentirati to što znamo drugim dijelovima javnosti. I to je zapravo bio onaj neki poticaj za pisanje onog apela za sustavnu klimatsku akciju koju smo onda predali našim institucijama zakonodavne i izvršne vlasti. I to se nam se otvorio taj neki veliki medijski prostor. Mediji su jako zainteresirani zapravo za ove teme. Naravno da ih i dalje puno više zanima izbor suca Vrhovnog suda i tako dalje, ima novinara i ima sve više i više novinara koji žele o tome izvještavati. Također, javnost je zainteresirana za te teme. Javnost je zabrinuta. Koliko god se nama činilo da ljude baš briga za klimatske promjene, nije baš istina, jer kad razgovarate sa ljudima od ovih najobrazovanijih, kao što su znanstvenici i slično, pa do ljudi koji žive od zemlje, dakle poljoprivrednici, seljaci i slično, oni svi su zabrinuti za poljoprivrednici zato što izravno vide to da oni ne mogu sad tu biti sigurni hoće li im urod biti, mogu li očekivati onakav urod kako su mogli očekivati prije nekih 30-40 godina i na ono što su oni zapravo navikli i naučili od svojih prethodnika. Tako da imamo dosta velik pristup i ono što uvijek fali je neka malo veća količina ljudi koji se zapravo žele baviti ovim jer naravno svjesni cijelu borbu za klimatske promjene na ovoj razini zapravo na nekoliko ljudi, to je također jedan oblik neodrživosti. Ali eto, nadamo se da će nas biti još.
Ja sam još nešto zaboravio odgovoriti. Dobro, dalje. Ne znam jesi vidio, Iris je iz kolegica iz Beda, Brodskog ekološkog društva, je napisala u chat, hvala ti Nikola za to zočić zdravog razuma, Nikola fan klub. Jel imaš možda još pitanja? Fabijan? Aha, Fabijan. Bok. Bok. Želim reći svoje mišlje. Ja mislim da i da bi trebali sve ugljene i uljene elektrane zamijeniti solarnim vjetrom i hidro koji ne zagrijava vodu. Inače bih se ovo dogodilo. Bilo bih previše sumpor dioksida i sve bi nas otrovalo. Bilo bi toliko CO2 da sva voda ispade i da se cijela zemlja zapali. Da. I bilo bih stvarno grozno i moramo zamijeniti svu plastiku dobrom varijantom bioplastike. Hvala Fabijane na ovom komentaru. Jako lijepo si to rekao. Ja mogu reći sada da mi jako brzo zapravo očekujemo da će naša država odlučiti da prekine sa ugljenom. To nažalost ne znači da će odmah sutra prestati spaljivati ugljen, nego da će to spaljivati još neko vrijeme, ali će se ugljen zamjenjivati nekim drugim izvorima energije. Evo, pošto si ti, ja pretpostavljam da ideš u osnovnu školu, pa evo, ja ću ti reći da smo mi bili sada, imali smo sastanak sa Plenkovićem, dakle sa našim premijerom, na kojem sam ga ja, sad će oni ići na ovu veliku konferenciju u Škotsku, u Glasgow, gdje se odlučuje na međunarodnoj razini, dakle na razini cijelog svijeta, šta učiniti sa klimatskim promjenama. Ja sam mu rekao da mi kao znanstvenici od njih očekujemo maksimalnu ozbiljnost na toj konferenciji. Jer klimatske promjene, kakve su danas, su vrlo ozbiljna stvar i da su oči cijele javnosti, ne samo Hrvatske, nego i cijele međunarodne javnosti uprte u tu konferenciju. A također sam rekao isto tako da ako se ne učini nešto pozitivno za klimatske promjene, to je zapravo izdaja ove generacije kojoj ti pripadaš. Ono zbog čega sam i ja ušao djelomično u ovu cijelu akciju protiv klimatskih promjena je i to što ja imam također djecu. I ja prema njima osjećam odgovornost da nešto učinim. Ja koji nešto znam o klimatskim promjenama, osjećao bi se kao zadnji izdajica prema vama, prema tebi Fabijane i prema svojoj djeci, ako nešto barem ne pokušam učiniti. Eto, hvala ti na što si komentirao. Super si bio. Sada Maja. Maja. Ej, halo, se čujemo? Čujemo se. Bok još jednom, hvala ti, super je bilo predavanje. Moja pitanja su uvijek ista. A to je, koji je najvažniji naredni korak? Šta ti misliš? Dakle, onak, možemo se aktivirati na raznim razinama. Možemo podučavati djecu, možemo utjecati na obrazovni sustav, možemo
raditi neke policy, analize i to, ali s obzirom na kratkoću vremena, zanima me što ti misliš gdje je sad najviše upred, da li na Plenkovića ili na Fabijanovu ekipu ili na nešto između. Hvala. Ja. Dakle, Fabijanova ekipa je napravila već do sada odličan posao, jer su oni su izašli na ulice i ono što se promijenilo u klimatskom pokretu sa izlaskom tih srednjoškolaca na ulici je to da je konačno rečeno klimatske promjene su tu i klimatske promjene su ono što će utjecati upravo na nas. Mi smo tu oni koji će osjećati posljedice vašeg nedjelovanja ako nešto ne učinite. I jer do sada su klimatske promjene bile prilično apstraktne do prije par godina. To je nešto što će se dogoditi u nekoj budućnosti, onako baš me briga za to. Ja to u Hrvatskoj to baš i ne osjećam. Tamo neki otoci će se potopiti, šta mene briga za neke ono koji žive u Tihom oceanu i slično. Jer ja niti ne znam zapravo za te ljude, nikad u životu ih neću vidjeti i to su nekakvi diskursi koji su se tu valjali. A jedino na tim klimatskim konferencijama su se pojavljivale skupine iz svih tih zemalja koje su prosvjedovale na ulicama tih gradova i onda su postavili vidljivi, barem na taj neki, u tom nekom kratkom trenutku. Ali sada ova Fabijanova generacija je rekla, gledajte, pa mi smo tu smo i mi smo ti koji će osjećati to što vi ne donosite odluke i što ne poduzimate akciju. Ono što sada, čak sam čini mi se i rekao, dakle, rečeno je o klimatskim promjenama zapravo sve što moramo znati. Ono što se sad radi u klimatskoj znanosti, zapravo to su nekakvi detalji. Ali mi znamo da temperatura raste, da raste CO2, da su oni u korelaciji, da ako nešto ne učinimo, dakle da ne poduzmemo brzu energetsku tranziciju koja mora biti pravedna, uzimati u obzir želje i potrebe ljudi, mi zapravo idemo u propast, naša civilizacija. Kako mi radimo do sada, to je zapravo ono što je Rachel Carson još 1962. godine rekla. Dakle, mi se krećemo super autocestom, velikom brzinom, ali ne vidimo da ta super autocesta zapravo završava sa ponorom. I moramo razmisliti o tome da krenemo slabije utapanim stazama, mahadamima koji su puni račvanja, križenja i tako dalje. Mi zapravo i ne poznajemo jako dobro tu stazu, ali to je onaj put koji nas vodi prema nekoj održivoj budućnosti. Naravno, ima jako puno toga što moramo usput naučiti, ali jako puno toga već i znamo. Pa 1912. godine je izašao niz radova u kojima su znanstvenici govorili da smo već sada, dakle 1912. godine su to ljudi pisali, da smo već sada kao civilizacija spremni za prelazak sa ugljena na solarne panele, na energiju sunca. Ono što moramo napraviti je da se te znanstvene spoznaje pretoče u odlučnu akciju, koja iz dana u dan postaje sve radikalnije i radikalnije. Eto, to je ono što moramo napraviti.
Hvala. Hvala ti, Majo. Hvala ti, Fabijana, na pitanju. Je li imate još pitanja? Imamo još vremena za nekih, možda jedno, eventualno dva pitanja. Ok, ako nema... Aha, evo Fabijan. Aha, Fabijan. Reci, Fabijane. Želim... Inače, imam 9 godina i 3. razred sam. Super. Želim reći da imam još jednu ideju šta bih mogli napraviti. Napraviti stroj koji će slati ozon u ozonski sloj i prestati sa proizvodnjom umjetnih gnojiva, jer to potiče uvjete cijeno bakterijama i bude previše biljaka u oceanu i to nije dobro za ribe. Mm-hmm. Ok, dobro. Da, mislim... Hvala. Hvala Fabijane. Što se ozona tiče, evo, ozon je baš jako dobar primjer toga da mi kao ljudi, ako donesemo prave odluke i kažemo, evo, moramo sad nešto učiniti i to stvarno učinimo, mi možemo zapravo situaciju popraviti relativno brzo i efikasno. Ozon je... Ozonski sloj je nakon što je odlučeno da se nakon što su ljudi shvatili da oštećuju te sloj i kad su shvatili šta oštećuju taj sloj, odlučili su prekinuti zapravo sa upotrebom tih tvari koje ga oštećuju. I stvarno su to učinili i ozonski sloj se popravlja. Tako da, mislim, to je ono jedna stvar koja pokazuje da mi sa našom ispravnom akcijom možemo puno toga učiniti. Kao što sa neispravnom akcijom također možemo napraviti veliku gužvu. Sad vidim neko pitanje, kako vam ostati motiviran? Kako ostati motiviran u ovom području, uzevši u obzir deficit znanstvene pismenosti i konstantno upletenje politike u znanost? Dobro, hvala na pitanju. Pa, naročito klimatski znanstvenici s kojima sam se upoznao, posebno oni koji rade terenska istraživanja, kao što su glaciolozi, biolozi koji proučavaju koraljni grebeni i slično, oni zapravo jako često i jako je raširena među njima depresija, oblik depresije koji se nazvao sinestezija, ne znam točno sad naziv. I zato što oni izravno vide kako se zapravo zbog nedonošenja pravih odluka događaju velike negativne stvari u našem okolišu. Kako ostati motiviran? Svi mi često upadnemo u oči, zato što nam se čini da toliko toga govorimo, a jako malo toga se poduzima. Sa druge strane imaš ipak neki osjećaj da nešto radiš, ajde, barem pokušavaš nešto učiniti. Pa i ovo što danas govorim vama je zapravo dio tog cijelog djelovanja i barem će vama ostati nešto od ovoga svega što sam ispričao. I možda će neko od vas i odlučiti se malo također pridružiti nekakvoj klimatskoj akciji i tako dalje. Ali eto, mislim, i zahvalan sam Fabijanu što je on ovdje, posebno njemu, zato što
ono, mislim, ta mlada generacija vrlo dobro kuži da su znanstvenici rekli sve što je trebalo biti rečeno. Pa i jedna od parola nedavno održanog globalnog štrajka za klimu je bila sve je rečeno, krenuti u akciju. Pa eto, mislim, to je jedan od jakih poticaja zapravo za ovo djelovanje. Šta ćemo sada očeti još dalje? Imamo tri još pitanja, dva od Matije i jedno Majno, mislim. I taman imamo još 7 minuta. Evo, ja ću sad pročitati ovo pitanje. Dakle, od Mahleber. Koja je glavna poruka poslovnom sektoru u Hrvatskoj vezano uz klimatske promjene? Koliko je poslovni sektor u Hrvatskoj nesvjestan klimatskih rizika za poslovanje? Poslovni sektor djelomično je, a djelomično nije svjestan. To ovisi kako ko. Na nekim od sastanaka su nam predstavnici banaka i tako dalje pričali kako zapravo banke u Hrvatskoj ne kuže klimatske promjene, ne kuže njihove rizike. Osim jedne banke, zapravo sad niti ne mogu sjetiti koje, ali ona ima vrlo, vrlo detaljna klimatska predviđanja. I također Hrvatska narodna banka mogu reći da oni imaju dosta dobre modele i neki od njih su nas čak i pozvali zapravo da održimo neki sastanak koji se onda poslije nikad nije održao, ali to je, više smo mi zapravo krivi nego oni u tom slučaju. A također slušao sam jako zanimljivo predavanje prije nekoliko godina koje je održano u Hrvatskoj gospodarskoj komori od Stasije Beslika, direktora Nordea banke, to je jedna investicijska banka sa sjedištem u Švedskoj, ali djeluje na razini cijele Europe i ona radi vrlo detaljna ta predviđanja rizika između ostalog i za ovo naše područje. I jako zanimljiv podatak je bio da oni, dakle da njihov taj znanstveni tim, da je pokazao kako zapravo u Hrvatskoj postoji sve veći i veći rizik od dezertifikacije, pa onda mi smo zapravo na udaru ovih migracija iz Sjeverne Afrike i sa Bliskog istoka, koje što će se samo intenzivirati u narednom periodu. Ali migracija se neće događati samo iz tih područja, nego zapravo ćemo pritisnuti gubitkom kvalitetnog zemljišta i radnih mjesta i tako dalje. I mi kao Hrvati biti natjerani zapravo na emigriranje iz ovog područja. I prema nekim od tih predviđanja moglo bi se dogoditi da do 2070. godine na području Hrvatske više ne bude Hrvata. To je onako jedan od rezultata tih prognoza koje onako volim reći kad želim malo bocnuti ove naše političare. I sada Maja. Maja, jesi nam tu? Matija ima još jedno pitanje, ali mislim da to možemo... Htjela sam samo nadovezati s vama kad smo govorili o ozonu. Super, odlično je da su države napravile sporazum i da je uništavanje ozona stavljeno pod kontrolu i da su tvari koje oštećuju ozonski omotač zamijenjene nekim drugim tvarima ili stavljene pod kontrolu, ali čini mi se u stvari nekako možda štetno ili podcjenjivački to dovoditi u vezu sa
tvarima koje uzrokuju klimatske promjene, jer ovo za ozonski ometač je ipak bio mali segment industrije i nije zahtijevao od ljudi nikakvu prilagodbu, dok ublažavanje i prilagodba klimatskim promjenama traži, dakle, ne samo energetsku, nego i kompletnu transformaciju, čitav način života, sve sektore, gospodarenje otpadom, pošumljavanje, deforestacija, upravljanje zemljištom i tako dalje. Dakle, ne samo energetika i ne samo sad ćemo struju dobivati iz obnovljivih, nego kompletan način života. Samo mi se čini da je dobro to naglasiti kada se govori o uspjesima vezano za tvari koje oštećuju ozonski omotač. Samo mali komentar. Se slažeš? Da, točno. Potpuno se slažem s time. Ali ono što sam htio reći je da je taj primjer ozona pokazao da mi u stvari možemo napraviti ispravne korake ako uzmemo u obzir one znanstvene činjenice i da. A naravno da su klimatske promjene, ono, to je kriza nad krizama. I klimatske promjene zapravo, uzroci klimatskih promjena zadiru zapravo u same temelje ovog našeg društveno-ekonomskog sustava koji danas prevladava. I ono što ja volim reći je da ugljikov dioksid zapravo nije uzročnik klimatskih promjena. On je u biti samo taj jedan plin koji zapravo se emitira iz ovih naših tvornica i tako dalje, a zapravo pravi uzročnik je taj naš sustav koji to je zapravo ono na šta zapravo treba u krajnosti adresirati pravu klimatsku akciju. A to je ono što je puno teže zapravo provesti nego energetsku tranziciju samo po sebi, smanjenje emisija, prelazak na obnovljive izvore, vožnju automobila na vodik ili na struju i slično. To ulazi duboko u samo srž ovog društva kakvog poznajemo. I mislim da tu djelomično možemo puno toga naučiti i od ovog ponašanja ljudi u odnosu na mjere vezane uz ovu pandemiju. Mislim, mjere vezane uz pandemiju utječu zapravo na kvalitet ljudskih života i onda ljudi reagiraju na različite načine. Ima tu zapravo jako puno iracionalnosti u reakcijama mnogih od nas. I kod klimatskih promjena će bolje se to biti još puno teže. Hvala ti, Nikola, puno na predavanju. Evo sad je već 7:30 i par minuta je prošlo. Nekako nam je navika da ne zadržavamo ljude više od 1:30. Tako da hvala ti puno, bilo je puno pitanja. Jedno pitanje Matine je ostalo nažalost neodgovoreno, ali to je nekom drugom prilikom. Ja sam na početku, dok je Nikola imao predavanje, podijelila jedan link koji nam je poslao, koji možete, znači možete skinuti onaj priručnik koji je bio na jednom od slajdova, znači priručnik o teoriji zavjera, koji je preveden i imate na početku chata je link. I evo, da. Nikola je poslao svoj mail, pa mu sva pitanja koja još možda imate. Da, možete, slobodno. Hvala vam puno svima koji ste izdržali, hvala puno Nikoli na prekrasnoj prezentaciji i na svim odgovorima. Hvala Fabijane tebi koji imaš 9 godina i koji si ostao s nama cijelo ovo vrijeme na temi koja možda je ne samo kompleksna, nego nekad je teško dobiti zanimanje od ljudi koji bi se time trebali baviti, a ne bave se nažalost, tako da hvala ti puno.
Ja bih ovom prilikom najavila naše sljedeće predavanje koje će se održati isto u 6 sati, 17.11. Naš kolega sa Instituta za društvena istraživanja i koji radi djelomično na institutu, djelomično u DOR-u, će održati prezentaciju jednog vrlo zanimljivog istraživanja koje je ove godine rađeno u Republici Hrvatskoj o stavovima hrvatskih građana o klimatskim promjenama i o okolišu. Dakle, kolega Tomislav Cik će nam 17.11. u 6 sati prezentirati rezultate ankete. Ja se nadam, odnosno, pardon, istraživanja, ja se nadam da ćete nam se odazvati, da ćete biti ponovno s nama i da se vidimo u 11. mjesecu, ako ne prije. Hvala vam puno, čujemo se i vidimo se. Evo, hvala, mislim moje strane.